Dobar dan, dobrodošli na ovaj video. Danas otvaram jednu temu koja nije nova, koja je dosta stara i koju je pokušalo više ljudi objasniti na svoj način. Danas želim govoriti o temi koja već stoljećima izaziva strah, znatiželju i puno pitanja. To je tema žiga zvijeri. Većina ljudi kada čuje broj 666 odmah pomisli na nešto demonsko, nešto mračno, nešto opasno. Ali zanimljivo je da vrlo malo ljudi zapravo pročita što u otkrivenju stvarno piše. Jer tamo ne piše samo da je to broj zvijeri, tamo piše nešto potpuno drugačije, to jest tamo piše tko ima razum, neka izračuna broj zvijeri, jer to je broj čovjeka. Dakle, tekst nam odmah daje uputu, kaže izračunaj. To znači da broj nije slučajan. To znači da nije samo simbol straha. To znači da se radi o poruci. U starom svijetu postojala je praksa koja se zvala gematrija. To znači da su slova imala brojčane vrijednosti. I kao numerolog naravno da me to jako interesiralo. Ime osobe moglo se pretvoriti u broj. Zato su mnogi istraživači kroz povijest pokušali izračunati na koga se taj broj odnosi. A jedna od najpoznatijih interpretacija povezuje broj 666 sa rimskim carem Nerom. Ali možda je još važnije pitanje zašto je poruka uopće napisana u kodu. Zašto se broj mora izračunati? Zašto nije jednostavno napisano ime? Odgovor je jednostavan. Zato što su prvi kršćani živjeli unutar Rimskog carstva. Otvorena kritika vlasti mogla je značiti smrt. Zato su poruke bile skrivene u simbolima. Ali sada dolazimo do još zanimljivijeg dijela. Tekst ne kaže da je to broj demona. Isto tako, ne kaže da je to broj Sotone. Kaže to je broj čovjeka. Drugim riječima, govori se o ljudskom sustavu, o strukturi moći, o načinu na koji društvo organizira identitet. Zatim tekst kaže još nešto. Kaže da se žig stavlja na čelo ili na desnu ruku. I to isto nije slučajno. U simboličkom jeziku Biblije čelo predstavlja misli, a ruka predstavlja djelovanje. E sad, iza mene vidite sliku gdje je mozak u zatvoru, to jest sav je obučen u lance i ima lokot. I to bi ja više rekla kao da je zablokirani mindset, zaključani mindset, ograničen. Uglavnom i gore piše jail ili judgment, agendas, invention and lies. I to su oni obrasci s kojima se ljudi koriste. I doslovno u tom trenutku se i mindset zaključava. Judgment je prosudba. Šta je prosudba? Prosudba je uvijek kad nešto određujemo da je pravo ili krivo, dobro ili loše. Znači, na prosudbama su u stvari temeljene ideologije, religije, dogme, ne znam, i tako dalje. Ovaj je dobar, onaj je loš. I ovaj je crn, ovaj je bijel, nema pojma i tako dalje.
agende. Agende su kad prikazujemo sebe kao nešto što uopće nismo. Znači imamo maske ili nošenje nekog identiteta, iskazivanje nekog identiteta koji uopće nema veze sa nama. Inventions su izumi ove realnosti. Izumi ove realnosti su religije, političke frakcije, ne znam, sekte, vjerovanja neka, čak i filozofija i psihologija, sve je to u stvari jedan skup tih izuma u ovoj realnosti. I laži, naravno, kao zadnje, laži koje pričamo drugima, ali ovdje se više radi o lažima koje pričamo sami sebi iz dana u dan. Znači, u Bibliji čelo predstavlja misli, a ruka predstavlja djelovanje. I to je drugim riječima. Žig nije samo znak. Žig predstavlja način razmišljanja, a i način djelovanja. To znači, u stvari, naš identitet. Zatim dolazi rečenica koja je posebno važna za razumijevanje današnjeg svijeta. Piše: bez žiga nitko neće moći kupovati niti prodavati. To znači da ekonomija postaje alat kontrole. Sudjelovanje u društvu postaje uvjetovano pripadnošću sustavu. Tako da, drugim riječima, identitet više nije osobna stvar. Tako da je uvijek određuje masa. Znači, idemo s masom, to smo vidjeli u više navrata. Tako, identitet postaje administrativna kategorija. Ako pogledamo povijest, vidjet ćemo da se ovaj obrazac stalno ponavlja. Uvijek postoji znak pripadnosti, uvijek postoji očekivanje lojalnosti, uvijek postoji sustav koji određuje tko pripada, a tko ne pripada. I to se događalo i u Rimskom carstvu. To se događalo u totalitarnim režimima. I to se događalo u ideološkim sustavima. Tako da ja kad sam se išla baviti, to jest kad sam istraživala ezoteriju i sotonizam, ja sam shvatila u stvari jednu stvar. To se možete sjetiti svi koji ste gledali neki horror film. Šta radi Sotona? Kralj manipulacije. Recimo, entitet koji je izmislio manipulaciju, ono kreće sve naopako. Je tako? Križ se okreće naopako, pentagram se okreće naopako, sve se okreće naopako. Kad on dolazi ili kad je on prisutan. Tako da ja smatram da je to u stvari izračun koji se ovdje traži. Jer ako je 6 broj čovjeka, onda te 3 šestice, kad ih zbrojimo, 6 i 6 je 12 i 6 je 18 i 1 i 8 je 9. Znači dobivamo broj 9. Isto tako shvatila sam, jako mi je bilo zanimljivo da brojka od 144.000, kad ju idemo zbrajati na jedan broj, da je isto broj 9. 4 i 4 i 1 daje 9. S time da ima 3 nule, a 3 nule se ne gledaju kao broj, to jest nula se općenito gleda kao točka kreacije. I još je bilo i nešto jako zanimljivo da u stvari s tim mojim pogledom u tu simboliku sam došla do zaključka da 666 nije slučajno odabran. Jer u simbolici Biblije broj 6 predstavlja čovjeka. Čovjek je stvoren 6. dana, a 7 je broj potpunosti. 6 predstavlja nedovršenost. Zato broj 666 možemo razumjeti kao sliku čovjeka potpuno uronjenoga u materializam. I onda ja to zovem čovjek koji je izgubio vezu sa svojom unutrašnjom orijentacijom. I to je stanje ne čovjeka. Ali ovdje dolazimo do još jednog zanimljivog sloja. Ako broj 666 okrenem naopako, znači dobijem 999, i to možemo razumjeti kao simboličku slike inverzije identiteta, a ne nužno religijske, nego ljudske.
To je stanje u kojem čovjek prestaje slušati svoju savjest, prestaje ponavljati pitanja i prestaje u stvari razmišljati svojom glavom. Počinje jednostavno slijediti sustav koji mu je nametnut. I kada identitet preuzme sustav, čovjek više ne djeluje iz svijesti. Znači, to jest smatra da nema izbor. On je onda vođen doslovno sustavom. On djeluje iz nekakvog programa. Tada se dogodi da čovjek reagira umjesto da bira. I on slijedi umjesto da razumije. Tada nastaje ono što možemo nazvati stanjem nečovjeka. Ne zato što čovjek prestaje biti biološko biće, nego zato što prestaje biti slobodan u svom identitetu. Danas možda više nego ikada prije vidimo kako identitet može postati sredstvo kontrole. Vidimo kako informacije oblikuju percepciju stvarnosti. I vidimo kako, naravno, ekonomija određuje pripadnost. Jer status postaje mjera vrijednosti čovjeka. I lojalnost sustavu često nagrađuje više nego istina, jer uvijek si za istinu negdje izopačen, nisi prihvaćen. I kad počneš govoriti o istini, bude teško pripadati jednoj skupini ljudi. Otkrivenje ne govori samo o živu zvijeri, to jest govori o drugom pečatu na čelu. To je pečat svijesti, pečat razumijevanja, pečat identiteta koji ne dolazi izvana, već iznutra. To je podsjetnik da čovjek uvijek ima izbor. Izbor da vidi svojim očima, izbor da razumije svojim umom i izbor da postavlja pitanja koja su ponekad možda i nezgodna. Izbor da ostane povezan sa svojom savješću. I to je jako bitno. Jer najveća kontrola nikada nije bila nad tijelom. Najveća kontrola je nad našim identitetom. A najveća sloboda počinje u trenutku kada čovjek postane svjestan da ima izbor. I upravo zato ova tema nije tema straha. Ovo je tema razumijevanja. Jer onaj tko razumije više ne reagira automatski i nego bira, a tada postane jako opasan za ovaj sustav koji vlada našim svijetom. To bi bilo to za danas. Ako vam se tema sviđala, ne znam, upalite like, počnite me malo pratiti bez nekakvih ograničenja ili zahtjeva s moje strane, već da osvijestimo svi zajedno di nam se krade identitet. Hvala vam najljepša, do sljedećeg videa.